Žao mi je što danas opet nemamo općinskog načelnika na sjednici općinskog vijeća. Nije mi toliko važno što je sad i savjetnik kratko izašao van, jer htjela bi da ponovim ono što je u predizbornoj... ja se izvinjavam, Fuad je ovdje, ja se izvinjavam, krivo sam rekla, ali žao mi je što nije općinski načelnik, zato što je općinski načelnik u predizbornoj kampanji najavio u ovoj godini, nakon što se posmjehivao na način stipendiranja koji je bio do sada i iznos stipendije, da će u ovoj godini se obezbijediti veće stipendije, sigurno nije mislio za 25%, jer je tu najavljeno i u većem iznosu i tako dalje, a isto tako najavio je da će stipendirati i srednjoškolce. I ništa se nije dogodilo u ovoj godini, o tome smo govorili kad je bio to program općinskog načelnika za mandatni period, pa opet on nije bio prisutan, pa onda pričamo u zrak. Ali htjela sam to napomenuti nastavno na ovo što je rekao Mirzet, populizam. Ne, ovo što je laburistička stranka dostavila u smislu amandmana nije populizam, dakle to je poslovnička praksa, vijećnička obaveza ako želi mijenjati neki dokument i obrazloženje koje stoji, pa evo i što se obrazloženja tiče, to može i ovaj moj odgovor ići i za savjetnika načelnika. U onom trenutku kad se on zaigra pa zaboravi da je savjetnik, kad nije više vijećnik, pa onda daje komentare, dakle nije u funkciji savjetnika nego vijećnika. Što se tiče povećanja, znači moramo znati neku i abecedu koji ima pravo povećati stipendije, zašto su ovi rokovi pomiješani, jel, kako je ovdje prezentirano, pa ljudi, općinsko vijeće je to koje je trebalo raditi i na vrijeme donositi te odluke. Nije donosilo. Dakle, visinu stipendija općinski načelnik bivši Fikret Abdić nije mogao povisiti bez općinskog vijeća. Po izvještaju o radu općinskog vijeća za 24. godinu, izvještaj koje je ovo vijeće prihvatilo, stoji koliko sjednica je u mandatnom periodu održano. Prema tome, nemojte misliti da s tim svojim nastupom vi nešto nas destabilizirate u klubu Laburista kada to govorite populizam. Ne, gospodo, ono što vi radite je populizam. Ono što ste vi radili u izbornoj kampanji je populizam. Jer vi ste sada na vlasti. U redu, vama ne sviđa se kako je laburistička stranka radila, u redu. Građani su i vama sada dali povjerenje, sad su vas ustoličili na ključne funkcije i izvolite tu promjenu donijeti, ali ne populizmom i pričom, nego odlukama. Dakle, odluka koju mi raspravljamo, koju će klub Laburista prihvatiti, bez obzira na odbijanje amandmana, prihvatit će i amandmansko djelovanje savjetnika, načelnika na povećanje. Prihvatili bi mi onih 200 zbog čega? Ne zbog populizma, nego zbog studenata. I da napomenem, ti isti studenti 2 godine ne bi imali stipendije, ni te smiješne koju ste se vi smijavali u izbornim kampanjama od 200 maraka da nije samo inicijativno općinski načelnik tu odluku potpisao. Dakle, nije. Prema tome, nemojte govoriti o nekom populizmu, a bez da zato ili da zaboravite kako ste nastupali u predizbornoj kampanji. Jer pazite, svi vaši nastupi u predizbornoj kampanji, pa i nastupi Borisa Horvata, izabranog načelnika, su dostupni na njegovoj stranici, javno, pa će nek se građani prisjete šta je rečeno u kampanji, a šta se događa sada. Prema tome, ja cijelo vrijeme govorim o stipendijama, Asime. Dakle, to je odluka o stipendiranju studenata i stipendija. Otišli ste u predizbornu kampanju, a to jesam, naravno. Nema potrebe. Ima i tekako. Zato što je i politika koju je ova većina prihvatila pod onim uvjetima, znate, onoga vijećnika, kad je razmatrala 4-godišnji program načelnika, isto tako prihvatila da će ići drugačiji način stipendiranja. I to iz tog programa nemamo u ovoj odluci. Dakle, ovo je odluka koju je donijela laburistička stranka, ništa nije izmijenjeno, a cijelo vrijeme hvalite i kudite ujedno, dakle kontradiktorni sami sebi, o ovoj odluci. Znači, ništa se nije promijenilo. Evo, jeste, izvinjavam se, iznos sa 200 na 250 konvertibilnih maraka. Prema tome, da razjasnimo neke stvari, jer vidim ovdje da je to popularno, da mislite da ljudi zaboravljaju, niko ne zaboravlja i dobro vas prati. Prema tome,
Ako vam se nije sviđala politika, a jasno to vidim na svakoj tački dnevnog reda, ne možete bez toga, kao da klub laburista nas 10 može utjecati na te neke odluke. Ne možemo, ali ćemo aktivno dati svoje učešće i hoćemo aktivno, ćemo predlagati ono što nas pripada i ovo što smo sad uradili, obrazložili i imamo elemente, jer ste rebalansom ostavili ovu mogućnost, tako da smo i s tim potkrijepili, no međutim vi nećete, kažete, iz principa. U redu, ne morate iz principa, ali klub laburista bez obzira na principe je htio i prihvatit će odluku o stipendiranju studenata i izvještaj za prošlu godinu o stipendiranju studenata. Hvala.